cijenjeni sugrađani, cijenjeni mještani mjesnih zajednica Mionica, sve vas skupa selamim i pozdravljam i javljam se u svojstvu predlagača materijala u skladu sa poslovnikom statuta općine Gradačac. U pripremi za sjednicu ovog općinskog vijeća predložen je materijal pod rednim brojem 9. To je prijedlog odluke o pokretanju postupka za proglašenje javnim vodnim dobrom zemljišta označenih na KČ navede. I želim da istaknem da je ovaj materijal predložen kao tačka dnevnog reda zbog nastojanja da se prevaziđe višegodišnji problem vodosnabdijevanja na području naseljenih mjesta Mionice. Kao što je svima nama više i manje poznato, zbog djelovanja dva vodna operatera na tom području postoji višegodišnji problem i rezultat toga jesu vrlo česte redukcije vode. Više od 1000 domaćinstava suočeno je sa redukcijama i ta redukcija i takvo stanje bilo je izraženo u protekloj godini kao i proteklim godinama iz prethodnih mandata načelnika. Meni kao načelniku i općinskim službama obraćali su se građani sa područja svih mjesnih zajednica, razna pravna lica, udruženja sa zahtjevima da se ovo pitanje riješi. Nastojeći da riješimo taj problem, održan je niz sastanaka sa predstavnicima mjesnih zajednica, sa rukovodstvima firmi. Kasnije su ti sastanci prošireni na privrednike, na veće potrošače s tog područja. Na kraju održani su i zborovi građana. Rezultat tih sastanaka jeste prijedlog jednog sporazuma koji je javno objavljen na općinskoj web stranici i koji je nastao kao rezultat više i manje usaglašenih stavova po mnogim tačkama. Usaglasili smo se i ponudili osnivanje zajedničke firme, jedne firme koja bi vršila distribuciju vode za sve tri mjesne zajednice i ostale koje se snabdijevaju iz tog područja. Zajednički smo utvrdili i zauzeli stav da u toj novoj zajedničkoj firmi mora biti ravnopravna zastupljenost predstavnika svih mjesnih zajednica, kako u organima firme, tako i među zaposlenima. Usaglasili smo se da i našli metod kako da onemogućimo preglasavanje, nametanje odluka mimo volje bilo koje mjesne zajednice. Odredili smo da zajedničko sjedište firme bude u Mionici centar, predložili naziv nove firme, ali isto tako većina se složila da je on u ovom momentu manje bitan. Utvrdili da moramo preuzeti, odnosno utvrditi stav odgovornosti, to jest izvršiti financijsku reviziju i odgovornost eventualno pojedinaca za prethodno poslovanje. Općina je prihvatila da problem, eventualni problem nedostatka sredstava koji je kočnica vodosnabdijevanja u ovom momentu preuzme na sebe i da pokrije iz budžeta općine Gradačac. Ali evo, zapeli smo kod, da tako kažem, zapeli, kod pitanja vlasništva nad izvorištem, bunarima i tako dalje. Trenutno stanje je tako da se u zemljišno-knjižnim izvacima vlasništvo vodi na Mionici 1, a Mionica centar i Kamberi i u zvaničnim dopisima tražili su da se to promijeni i da se sve mjesne zajednice upišu sa po 1/3 vlasništva. Svi se slažu i u pisanoj formi su dostavljali prijedloge da se izvorište bunarevi u skladu sa zakonom proglase javnim dobrima. Kako oko ovoga nismo mogli postići dogovor, a kako je njegovo rješavanje zahtijevalo podjelu imovine, za što treba izvršiti određene pripreme,
za što treba utvrditi eventualnu saglasnost ili ići u sudski spor, a u proteklom razdoblju ti sudski sporovi između firmi na ovom području su vrlo česti, dugotrajni i za njih je potrošeno desetine hiljada konvertibilnih maraka. Jasno je da je to jedan od glavnih razloga zašto na tom području su vrlo česte redukcije vode. Predložena je ova odluka kao deveta tačka dnevnog reda iz više razloga. Prvo zato što je to zakonska obaveza općinskog vijeća, izvorište mora biti javno dobro, znači dobro svih građana, ne može biti ničije vlasništvo. Pod dva, ovom odlukom se prevazilazi problem između mjesnih zajednica, nećemo trošiti energiju utvrđivati da li su izvorište Bunareli vlasništvo 1 kroz 1 mionice 1, da li je to vlasništvo 1 kroz 3 mionice 1, Kambira, Centra, mionice i tako dalje, nego se u vlasničkom listu s proglašenjem javnog dobra briše vlasnik trenutni mionica 1 i umjesto toga upisalo bi se vlasništvo javno dobro, dobro svih građana. Po tri, donošenjem ove odluke bilo bi onemogućeno bilo kakvo prometovanje, bilo kakva prodaja tog tipa cela, jer se javna dobra ne mogu prometovati, ne mogu se prodavati. I naravno, u samoj odluci koja je na stolovima vijećnika, u članu 3 predloženo je da se općinsko vijeće obavezuje da proglašenjem javnog dobra ta javna dobra dodijeli firmi koju formiraju mjesne zajednice sa tog područja. Niti jednoj drugoj. Samo to. Međutim, napravio sam ovaj uvod samo da objasnim da je nakon što je ovo predloženo do općinskog načelnika stigao zahtjev od strane mjesne zajednice Mionica Centar i Mionica 2, zahtjev u kojem se traži da se ova tačka dnevnog reda povuče sa današnje sjednice. Također, navedeno je da su dogovore oko sporazuma u završnoj fazi usaglašeni su 80 do 90%, smatraju da ovo treba staviti izvan snage, odnosno povući sa sjednice, današnje sjednice općinskog vijeća. U međuvremenu provedena je i peticija na području mjesne zajednice sa potpisima građana koji traži da se ova tačka dnevnog reda povuče. U samoj peticiji je navedeno da je riječ donošenja ovakve odluke da se radi o pravno-političkom nasilju od strane općinskog načelnika. Jednim ranijim dopisom od strane mjesnih zajednica Mionica 2, odnosno Mionica Centar i Mionica 2, navedeno je da nema problema oko vodosnabdijevanja, da nema niti financijskih problema, a uoči same sjednice dobio sam i dopis mjesne zajednice Mionica 1, koja izražava da je spremna da svi objekti infrastrukture u Mionici 1, da se proglase javna dobra, kao javna dobra, ali tek ukoliko se potpiše sporazum u suprotnom suprotiv toga. Budući da je to tako, ja ću povući naravno tačku dnevnog reda sa današnje sjednice, ne želeći da provociram bilo kakve probleme, obzirom da vidim da je i veliki broj građana ovdje prisutan, a pitanje problema vodosnabdijevanja na područjima mjesnih zajednica Mionica prepuštam ljudima koji su i do sad se bavili tim pitanjem, oni koji najbolje razumiju tu problematiku i nude najbolja rješenja u cilju prevazilaženja ovog problema. Tako da ovom prilikom još jednom želim da se izvinem svim građanima mjesnih zajednica Mionica koji su danas morali doći, vjerovatno ostaviti neke svoje poslove, informisali na način kako jesu, zato nije bilo potrebe, ali drago mi je što su tu,
da sve ovo čuju, nemamo potrebu da bilo kakvu odluku na silu donosimo. Objasnio sam zašto je bila predložena. Ukoliko predstavnici zvanični izabrani od strane rukovodstva, odnosno od strane građana iz mjesnih zajednica, smatraju da donošenje ove odluke i ponuđeni sporazum nisu rješenje za te mjesne zajednice, ja nemam ništa protiv, a prihvatit ćemo i ja, a siguran sam i općinski vijećnici, svako rješenje koje mjesne zajednice sa tog područja po ovom pitanju međusobno usaglase na obostrano zadovoljstvo. Ja se iskreno nadam da problem vodosnabdijevanja područja mjesnih zajednica Mionica više neće postojati. Još jednom, znači, koristim svoje pravo u svojstvu predlagača da povučem tačku dnevnog reda pod rednim brojem 9 i da je skinem, dakle, sa rasprave na ovoj sjednici općinskog vijeća. Hvala.